Lijepi pozdrav svima, dobar dan, dobrodošli ovdje u galeriju Pučkog otvorenog učilišta na još jednu izložbu u našoj organizaciji, možda malo u netipično ovo ljetno vrijeme u 7. mjesecu, ali evo imali smo priliku ugostiti jednog autora koji nije iz Novske, pa smo iskoristili ovaj slobodan termin prije ljetne stanke da odradimo i ovu izložbu. Ja bih samo za početak da se još jednim pljeskom pozdravimo i našu domaću glazbenicu Novjanku Nikolinu Medvedović koja nas je uvela. Molim vas da jednim pljeskom pozdravimo i autora današnje izložbe Novjanske ide Rinkovčanina, gospodina Berislava Medić. Tamo gdje su žitna polja, tamo gdje se klasnje svija, tu je moje rodno selo, tu je moja Slavonija, tu je moje rodno selo, tu je moja Slavonija. Tamo gdje je rijeka Sava, sada ću zamoliti gospođu Anku Majnarić da nam izrecitira nekoliko pjesama i ujedno kaže nekoliko riječi. Evo, izvolite. Sve vas najsrdačnije pozdravljam i počašćena sam time što s vama mogu podijeliti ove prekrasne trenutke. Rekla bih puno velikih ljudi u ovom malom gradu. Ono što ne smijemo zaboraviti, to je sve ono što se događalo u gradu i u našoj domovini. I zato sam svoj izbor posvetila nedavnoj prošlosti, kažem nedavnoj, jer je ono što se događalo u Domovinskom ratu zapravo za trajno pamćenje, to je ono što mi nikad ne smijemo zaboraviti. Zato sam izabrala stihove Duška Lončara, koji je od svih novljanskih pjesnika najsnažnije progovorio o tim trenucima sa svojom pjesmom Diptih o ranjenom gradu. Noćas su svi zalijali muklo, noćas je Novsku raketama tuklo. Noćas od tuge, ko vječnost duge, srce je moje puklo. U rano svitanje u duši pitanje koga i što je sve stuklo. Hodam po Savu razbijena stakla, lutam po tragu noćašnjeg pakla. Novska se u ranama nije ni makla. Hvala i vama od srca na ovako lijepim divnim riječima i ovim stihovima. I evo, ja bih prije nego što predam riječ našem autoru, samo nekoliko rečenica, ako niste pročitali u katalogu. Berislav Medić rođen je u Vinkovcima 2.8.1965. godine i tamo je završio tehničku školu. Hrvatski je branitelj, pripadnik 5. gardijske brigade, sklon je umjetnosti već dugi niz godina, sudjeluje na raznim likovnim kolonijama te više skupnih izložbi, aukcija i humanitarnih akcija. Referira se u metalu, crtežu i maloj plastici. Ali evo, nešto više od toga reći nam sam autor, pa vas molim još jednim pjesmom da ne pozdravim.
Zahvalio bih se prvotno vama svima na odazivu u ovako velikom broju sat, 11. I zahvalio bih se gospodinu Miroslavu Peroševiću koji je podržao ovu ideju. A nada sve, ovoga ničeg ne bi bilo da ne bi bila jedna gospođa koji su, kad sam je to prezentirao, to je se izuzetno dopalo. To je gospođa Mira Lončar, jer kažem bez nje ne bi ni došlo do ovoga. Dolazim iz kraja gdje ima toga dosta velikom broju, znači u Vinkovcima, gdje je kazalište Joze Ivakić dosta aktivno, gdje je Slavka Kopača galerija i tako dalje, malo sad nešto u krizi, ali dignit će se i ona. I, i imamo članstva HDLU-a, znači Hrvatskog društva likovnih umjetnika Slavonije. Znači to su ljudi od Vukovara, preko Vinkovaca, Županje, do Slavonskog Broda, Osijeka, znači onaj dio istočnih Slavonije. Ovdje nisam bio, evo, zahvaljujući, kažem, ovim ljudima i naravno vama svima. Jednom znam da je vruća, ali evo za kraj još jedna izvedba naših novinarskih mirovnika izvoditi. Može. 3, 4. Dugo sunce, a ti si daleko, tu su sati kolonile dugi, ovdje lipe ne mirišu meko, ne dam više da te ljube. Želim biti Slavonijom
Slavonijo, odlično ti je ime, Slavonijo, odlično ti je ime. Hvala još jednom našim izvođačima, hvala gospodine Vepslave, što ste došli, nadamo se da ćemo vas još koji put vidjeti ovdje u Novskoj. I posebno hvala i gospođi Lončar, koja je angažirala veliku većinu ljudi, pa mogu ja vam reći za zadnjih. I evo, proglašavam ovu izložbu otvorenom, uživajte u izložbi, tu se možete malo osvježiti i hvala još jednom svima što ste došli. Hvala.